U protekla tri kola Lige za ostanak Zamečani su upisali dvije pobjede i jedan remi. Nakon Viroze, koja je polovicu momčadi uoči susreta s Dubravom onesposobila za trening, rukometaši Zameta u subotu u 18 sati na domaćem terenu spremno dočekuju Spačvu. Spačva je znači protivnik koji je uvijek neugodan. Moglo bi se reći da nam na domaćem terenu leži s obzirom da ih većinom u domaćim utakmicama ovih zadnjih 4 sezone što sam ja ovdje većinom završava pozitivno po nas. Moramo se znači kvalitetno pripremiti. Ovaj tjedan napokon možemo svi skupa trenirati i pripremiti se u potpunosti i sa pravim taktičkim stvarima i zamislima ući u utakmicu. Trenutna pozicija Spačve na tablici nije mjerodavna jer imaju kvalitetnu ekipu s dosta iskusnih igrača, ističe Sorić. Spačva je težak protivnik i čekamo tešku utakmicu. Vratili smo se svi nakon netrenirana tjedan dana, ali sad smo se vratili i čekamo jako dobru utakmicu i trebali bi izvući ta pobjeda da bude lakše u nastavku prvenstva. Sljedeći tjedan okuplja se juniorska reprezentacija u koju su pozvani Marko Pikec i Tin Viskić.